Irma i Goran su u svojim 30-im. Sa kćerkom žive u maloj sredini u Bosni i Hercegovini. Irma radi u obližnjem supermarketu. Svako jutro na putu do posla vodi svoju kćerku do škole. Duž puta nema trotoara po kojem mogu hodati. Uz to moraju zaobilaziti nagomilano smeće. Goran je nezaposlen, ali je nedavno odlučio da otvori mali krojački obrt od kuće kako bi zaradio novac za sebe i svoju porodicu. Međutim, nema pristup povoljnom kreditu koji bi mu omogućio da razvije posao. Voda iz česme u njihovom domu nije za piće. Goran je odlučio da ode u općinu i traži rješenja za ove probleme kako bi poboljšao svakodnevni život svoje porodice. Zašto voda i dalje nije za piće? Zašto njegova supruga i kćerka ne mogu hodati ulicom sigurno? Kako može dobiti financijsku potporu za razvoj svog malog biznisa? U zgradi općine uviđa koliko je administracija spora i da se niko ozbiljno ne bavi njegovim problemima. Napuštajući zgradu, Goran ugleda poster sa pozivom na javnu raspravu građana i građanki u novoj zgradi mjesne zajednice u njegovom susjedstvu. "To je to," uzviknu Goran. Oni i Irma su svjesni da, ukoliko žele promjene, moraju biti aktivni u svojoj lokalnoj zajednici i učestvovati u donošenju odluka. Nakon razornog rata 90-ih i tranzicije iz socijalizma, Bosna i Hercegovina se još uvijek suočava sa brojnim izazovima. Jedan od njih je glomazan i neefikasan administrativni aparat koji nije dovoljno u službi građana. Upravo ovdje Švicarska daje svoj doprinos razvoju demokratskih zajednica na lokalnom nivou. Kroz projekte podrške, Švicarska već 20 godina aktivno pomaže lokalnim upravama u Bosni i Hercegovini da profesionalnije ispunjavaju svoje obaveze. Uz potporu Švicarske, građani i građanke poput Irme i Gorana mogu djelotvornije izraziti svoje potrebe u mjesnoj zajednici. Njihove potrebe se uzimaju u obzir prilikom utvrđivanja razvojnih prioriteta općine. Nakon što glavni prioriteti budu utvrđeni i uneseni u planove i budžete, općina ih realizuje na terenu. Također javno objavljuje općinske budžete, tako da građani i građanke znaju na što se novac troši. Time je Irmi i Goranu omogućeno da izraze svoje potrebe i vide konkretne rezultate, kao što je kvalitetna usluga vodosnabdijevanja. Sada direktno iz česme dobivaju čistu, pitku vodu. Ali ovo nije sve. Kroz švicarsku podršku općinske administracije sprovode brojne važne promjene. Općine usvajaju nova pravila i procedure kako bi osigurale bolje planiranje i budžetiranje. Sve ovo značajno utiče na živote ljudi. Na ovaj način dobijaju kvalitetne usluge koje su usmjerene ka njihovim potrebama. Švicarska također pomaže lokalnim upravama da uspostave povoljnije poslovno okruženje za investicije i razvoj malih i srednjih preduzeća. Time se kreira više mogućnosti za zapošljavanje. Goran, koji je motiviran da započne mali biznis, sada se može prijaviti za općinski poticaj kako bi pokrenuo vlastiti modni brend. Danas, zahvaljujući podršci Švicarske, sve više općina, gradova i kantona u Bosni i Hercegovini koriste razvojne strategije koje uključuju mišljenja i potrebe svojih građana i građanki. Općina koja je orijentirana ka budućnosti omogućava pristup inkluzivnim uslugama svim svojim stanovnicima, a posebno onima u teškom položaju. Švicarska pomaže općinama da postanu modernije i da digitaliziraju svoju komunikaciju sa građanima i građankama. Ovo nije bajka. Goran i Irma su primjer kako građanke i građani mogu iskoristiti dobru priliku za promjene na bolje. Napredak je moguć ukoliko se ljudi poput njih angažuju za blagostanje cijele zajednice. Ne čekajte budućnost da se dogodi. Preuzmite inicijativu.